Pozdrav svima, još jedan u nizu videa teoretskog znanja knaufa, montaže, suhe gradnje, rigips, regips, kako god hoćete. Uglavnom, ovaj video je posvećen isključivo teoriji, isključivo razmjeravanju, jer ako ste pogledali prijašnje videe, idem za sad još uvijek sa teorijom, još nemam praksu. Teorija razmjeravanja. Znači, pričali smo o stropovima, o zidovima, a sa zidovima smo izjednačili oblogu jer to je bitno za razmjeravanje. Sad ću pokušati na brzinu malo objasniti razmjeravanje, onda ću malo kasnije objasniti malo detaljnije i školski pokušati, rekao bi dječji uz upotrebu kolaža i sličnih stvari vam dočarati kako se razmjerava. Znači, standardna knauf ploča vam je u dimenziji 2 metra sa 1,25 metara. Znači 200 cm i 125 cm. Ona ima sa lijeve i sa desne strane svoje originalne, to mi zovemo, to jesu u biti originalni krajevi. Ovo je primjer originalnog kraja. Znači vidi se da je on malo tanji, znači ovo je originalni kraj, on se nalazi sa lijeve i sa desne strane ploče, dok gore su, ovako izgleda, obično je, nije pripremljeni rub za gletanje. On je bitan kod razmjeravanja, objasnit ću i zašto. Idemo sad, znači, brzinski, ko će skužit će, ko neće ne gleda video do kraja, pa ću mu pokušati objasniti. Strop. Primjer je jedan strop, znači teoretski savršeni neki strop, znači da je ovdje pravi kut i da je to sve idealno. Strop se razmjerava na 50 cm. Sami ćete odabrati od kud ćete krenuti i profili vam idu ovako, znači profili za koji će se šarafiti ploče. Oni su udaljeni od trice, od jednog zida do profila, do sredine profila 50 cm, 50, 50, 50, na način da ploča koja je 2 metra dugačka ide ovako u ovu foru. E sad, to je znači razmjeravanje za stropa. Sljedeća ploča ide, znači 50, 50, 50, 50, sljedeća ploča ide tu, dok sljedeći red ploča dolazi ovdje. Znači uvijek se ide na cik-cak. Sad, ukoliko će vam tu smetati nekakva lampa, može se ova ploča i pomjeriti tu. Bitno je samo da ovi spojevi, znači kraći spoj, ovaj tu spoj, da ne ide jedan na drugi. Znači to nikako. Znači ili ići točno na pola ili malo otkloniti. Sad ja isto ću se prilagoditi da ovdje bolje iskoristim ploču, ovisno ako je tu zid odrezan ili ako je nekakva kosina lijevo desno. Znači razmjeravanje stropa. Profili nosivi, profili u koji će se šarafiti ploča, dok roštilj će ići, roštilj sam objasnio u drugom videu, roštilj će ići ovako. Ovi se razmjeravaju na 50, dok roštilj, znači ako radite sa roštiljom, ovi profili gore će biti odmaknuti jedan od drugoga od 70-80 cm do maksimalno metar. Sad ja bih preporučio normalno što manji razmak između njih. Objasnio sam u prethodnom videu što je roštilj. Zid ili obloga. Znači imamo zid standardne visine neke 2,60, znači zid u jednom stanu. Ukoliko ćemo krenuti, u biti ovo su profili. Ukoliko je, ajmo reći, jedna laga, može se krenuti odavde odmah sa 62,5. Znači 62,5 i onda se, ako se uzme jedna cijela ploča koja je 125, ona kad se prepolovi, pola je 62,5, znači točno tu može stati recimo ili jedna polovica. U biti onda se i treba početi s jednom polovicom, počne se s jednom polovicom i onda tu dolazi cijela ploča, opet ide cik-cak sad, znači 62,5 je broj koji trebate zapamtiti za razmjeravanje. Ukoliko je ploča 60
ukoliko je ploča 120, jer mislim da rigipsove ploče su 120 ili nida, nisam siguran, u biti onda je broj 60, ali onda ćete se dalje prilagođavati, kažem pogledajte video do kraja pa ću pokušati dočarati i objasniti zašto i šta. Ukoliko krećete ukoliko želite krenuti sa cijelom pločom, znači opet ova slika tu, ovako su profili, želite krenuti sa cijelom pločom, bitno je da se skine originalni kraj. Znači originalni kraj, uzme se skalper, metar, 5 cm i dobro sad, da se skine originalni kraj i da se krene sa pločom koja će na ovu ovdje krenuti sa ravnim krajem, jer je lakše ogletat. Ako i krenete s ovim, onda kad budete stavljali gleter, onda ćete skužiti kako je ovo ružno ogletano. Znači ljepše je ako se krene sa odrezanim dijelom. I onda bi ovdje broj bio 57,5. Znači krenuli bi sa 57,5 i onda dalje nastavili sa 62,5, jer onda kad imate originalnu ploču, to je kad imate cijelu ploču i tu je skinuto, znači ovih njenih 5 cm, 5 cm je skinuto, ovaj zid, onda će vam sve pasat za razmjeravanje. Bolje je kretati s 57,5 jer kvalitetan majstor će vam raditi duplu lagu, duplo pločanje, i onda ako krenete sa 62,5, onda bilo da krenuli sa pola ploče ili sa cijelom pločom. U biti sad kad razmišljam, ako i krenete sa 62,5 i ako idete prvo da bude cijela ploča, znači da stavite ono što nije preporučljivo ići s originalnim krajem od početka, onda druga laga će ići pola ploče, onda će se pokriti. Da, sam sebe sam pobio na brzinu. Znači, razmjeravanje stropa je 50 cm, ploča ide po dužini, razmjeravanje obloge ili zida je 62,5 broj koji trebate zapamtiti. Sad, ono što ću ja sad pokušat malo ljepše objasniti, zašto sam se i pripremio sa nekakvim rekvizitima, a to je ova fora. Znači, ovo je kao podloga da se vidi i idemo prvo sa stropom zato što je lakši. Ovo su profili razmjereni na 50 i ovo je primjer tlocrta jednog stropa. Znači gledali bi ga ovako odozgo. Znači to je to. Ovo je jedna ploča od 125 širine i 2 metra dužine. Ako su profili pravilno razmjereni, ako je teoretski ispravan, znači pravi kut, znači ova ploča vam dolazi ovako, ali šta smo rekli? I za strop koji pretpostavka da su zidovi od knaufa, i ako idemo sa originalnim krajem ploče tu do kraja, teško će to se odgletat, pa se treba skinuti tih 5 cm i zato sam pripremio jednu ploču. Znači to je sad ploča gdje smo skinuli 5 cm i ona dolazi od početka tu, idealni uvjeti. Sad nemam više takvih ploča pripremljeno, sljedeća ploča ide tu, prati se ova linija i ako je sve pravilno razmjereno, lako će se i ubušiti. I sljedeća ploča dolazi baš cijela, koja ide znači najbolje od sredine do sredine i na taj način će se dalje pločati. Kad dođete do kraja, razmjeri se koliko treba, odreže se, ploča se postavi, isto tako ovdje onda ide pola ploče. Znači ima i opcija, ono što sam rekao, ako vam za nešto smeta, može se i ploča ovako staviti. Primjerice da samo ovaj i ovaj spoj da nisu jedan na drugome, znači samo da je to. Gdje mi je onaj sad? Da, fali mi jedan komadić sada. Uglavnom primjer, iako je, ne znam ja, ovakav je sad strop, znači nekakav L. Bitno je da kad se krene od jedne strane da se uvijek ide paralelno od ovog profila s kojim ste krenuli. Ovo nek bude osnovni profil. Ukoliko su zidovi, znači tu i onda će se ova ploča koja dolazi primjerice ovdje, ovaj dio će se urezivati i na taj način će se postavljati. To je sad slatke brige kad je roštilj postavljen ispravno.
Rekli smo, ovo su profili na koji će se šarafit ploče i oni se razmjeruju na 50 cm, dok roštilj nosivi nek ide svakih 80 do metar. On će ići ovako i on će se hvatati, ovi spojevi se hvataju križnima. Objasnio sam to u prošlom videu na koji način će se to raditi. Znači, to je razmjeravanje. Moj neki savjet za knauf koji sam radio na mjestima gdje zidovi nisu bili ravni. Ovo je znači teorija, ovo je idealno. Primjerice, ovaj zid je bio, ne znam, ovako išao. Primjer. Ovaj zid je isto išao ovako. Ovaj isto. Bitno je da jedan od ovih profila bude na nekakvu zamišljenu ovu liniju okomit. Znači da tu ima pravi kut. I ako treba, to sam znao raditi, nisam uopće kretao s 50 cm, nego sam krenuo recimo sa 45, ali bitno je da je tu bio pravi kut. I ovo je bio glavni profil, on je bio majka profil, znači udaljen odavde, od ovoga 40 cm, tu je možda bilo 30, ali ako on ovdje bio okomit, i ako je taj profil bio majka, svaki sljedeći koji je bio 50, 50, 50, 50, sve je pasalo. Jer onda sam ja ovu ploču koju bi postavljao tu, ne bi ni nju postavljao odrezano 120, nego bi otprilike uzeo nekakvu točku tu gdje bi mi ova linija koliko toliko pasala, pa bi rezao ploču na primjerice 115, to jest pripremio da će mi ploča biti ova oko 115 i doslovno stavio prvo cijelu ploču ovdje. Jer majka profil u odnosu na ove profile je pod pravim kutem i oni su paralelni. Znači ja bi cijelu ploču na strop ovdje ne znam kako će izaći, ovdje ne znam kako ovdje, otprilike odmjerio 115 i stavio ovako ploču tu. I onda bi stavio sljedeću ploču tu i dobio bi šta? Dobio bi ovu pravu liniju koja bi bila okomita na ovo i onda bi imao strop koji bi ovako izgledao i onda bi popunjavao ove rupe tu. Naravno, ako bi mi ovo bila ploča, znači ovo je ova ploča, onda bi ja ovdje izrezao, znači svaki put se odmjeri ploča. Opet sam sada skrenuo s teme razmjeravanje i pločanje. Ovdje bi razmjerio ploču, ovdje bi razmjerio ploču i ovdje bi razmjerio ploču i na taj način bi ovdje došla ovako ploča. Ova je glavna ploča, onda bi tu išla ova ploča. Znači 50, 50, 50. Pronaći majku profil koja će biti okomita na ovaj zid, tako da se lakše isploča. I naravno, strop ne bi trebao biti problem popločati jer na njega ide jedna laga. Znači samo jedna ploča ide. Truditi se da je ovo sve što ravnije, jer kad stavite ovu ploču, ovaj profil ćete malo i rukom možda navući da vam bude točno na pola, pa pošarafiti i ovaj ćete pošarafiti. Ali dobro je na tim pločama staviti nekakvu crticu svaki 50 cm, tako da vam profil ne bi slučajno napravio ovo. Jer ako vam profil napravi ovo, ovdje će biti na 50, ovdje će biti možda od ovoga ruba na 60 i onda sljedeća ploča koju želite tu staviti, ovdje će, dobro, ne bi sad tu išla ploča, da, išla bi ploča ako bi vam ovaj profil pobjegao i želite tu staviti ploču, ovdje ćete uhvatiti jedan šaraf, a ovdje će profil biti cijeli vani, nećete moći uhvatiti šaraf. Znači, trudite se da prva ploča, majka ploča koja ide na majku profil, bude savršeno razmjerena. Znači, to je moj savjet. Nadam se da sam bio jasan kod stropa. Tu ću stati i preći ću na... Gdje mi je sad onaj papir? A pripremio se čovjek. Čovjek se pripremio i nesto mi papir. Evo papira. Što je kamera pobjegla? Ja se ispričavam zbog ovoga. Razmjeravanje obloge ili zida. Znači, rekli smo, ploča je široka 125 cm i ovo je jedna razmjerena obloga, idealna obloga koja je, profili stoje svaki 62 i ide jedna laga, jedna ploča ide. Zašto idealno? Zato što
razmjerio sam sve profile na 62,5, zid je visok, znači idemo na nekak idealan zid, 260 je visok stan ili nešto, direktna. Malo sam išao čitati u KNAUF sistemu, oni svašta nešto pišu, oni čak pišu i na 1 metar da se od poda da se 1 metar pa 1 metar pa gore ostaje višak. Ja savjetujem 80 cm, znači ovo da bude 80 cm, pa sljedeće 80 onda gore neko ostane tih metar, jer veća je šansa da će se na ovaj zid neko naslanjati tu nego na stropu. A direktna ipak treba taj, objasnio sam u prošlom videu, treba zadržati taj profil da stoji. Znači, veća je šansa ako ovdje neko izvrši pritisak na profil da će on napraviti svoje ulegnuće, nego ovdje gdje je na 80 cm postavljena ploča. I pločanje. Razmjerili smo 62,5 od nule. Nula isto došla nekakva KNAUF. KNAUF je tu, ili je zid, ili nije bitno. I krećemo sa pločom 62,5 pod uvjetom da ovo stvarno ravno. Znači, evo je polovica ploče 62,5, tu se vidi i originalni kraj i ona vam dolazi ovdje. Sad je sve razmjereno na 62,5. Sljedeća ploča, ja je spustim tu i gurnem gore što ide više, da se opet izgubi spajanje na ovim spojevima. I onda vam ide opet sljedeća ploča, ide tu. I jednostavno je, ovo sad se popuni i mi smo zatvorili zid. Opcija 2 sa duplom lagom. Počinjem s 57,5. Zašto počinjem s 57,5? Ovo je cijela ploča. Nju sam stavio tu. I sad 57,5. Znači ne 62,5 nego 57,5 je tu. Kad treba, krenuo sam s 57,5 i sad ide druga ploča, druga laga. Rekli smo da ne bi stavljao cijelu zbog originalnog spoja. A kad se stavi da bi uhvatila ovaj profil, vidi se tu da je višak. I onda, znači 57,5, 125. Morao sam prekinuti video, pa valjda će se nastaviti na pravom mjestu. Uglavnom, 57,5. Sljedeća ploča je tu došla 125, ide druga laga, znači ide druga ploča preko. Rekao sam ne možemo ići sa čitavom jer bi dobili originalni spoj. Nego ploča koju smo skinuli originalni 5 cm, onda ona automatski 120 i onda kad se stavlja da preklopi sve, savršeno odgovara. Zato što ova polovica ploče koja je široka 125 cm, kad smo skinuli originalni, ova je naravno 62,5, ali ova druga je 57,5 i tome taj dio. Znači, moja opet preporuka, sad kad sam ja, kroz ovaj video sam nešto se zamislio, ukoliko ide jedna laga, znači može se krenuti sa 62,5 pod uvjetom da se krene sa pola ploče, jer je lakše ogletati kad spoj nije originalni nego kad je ploča odrezana, jer je, kako da kažem, pod pravim kutem će se dvije ploče spojiti. Definitivno je onome ko bude gleto, bit će mu lakše ovo ogletat. Evo vidi se tu sad nekako najbolje. Nego ako loli ostavimo originalni kraj. Dobro, sada ovo 5 sam odrezao, nemam ploča da prikažem, to su ovo isto ostaci, neko smeće. I onda kad bi gleter on stavio tu bi ostala ovako rupa i to onda zagletat je teško. Znači, razmjeravanje 62,5 pola ploče, krenemo s pola ploče i dalje sve šljaka, dalje ide cijela ploča popunjavamo. Počnemo s 57,5. Možemo čak, ako smo počeli s 57,5, možemo i krenuti sa ovom pločom 5 da skinemo original ovako, pa će onda tu sljedeća ići 57,5 preko nje, jel? I onda će dalje ići, pričamo za drugu lagu ovako, i onda će opet sve šljakat. Jedan dodatak videu je kako se prilagoditi vratima.
svaka ploha i to vam niko ne izbija svjetle otvore. Ako želite zatvoriti u knauf i nekog pitate, nekog tražite, radite izračun, napravite izračun visine zida i duljine zida. Bez obzira šta on tu ima, vrata, prozore, nije bitno, ovo vam je površina koju ćete majstru platiti ili ćete kod izračuna sami se izračunavati. Znači, moj dodatak je objasniti, imamo vrata. Vrata se nalaze, ne znamo, nije bitno gdje. Bitno je da ne prilagođavate vaše profile za oblogu vratima. Vrata stoje tu, nije bitno, tu. Ukoliko stoje tu, evo ga, bez veze sam stavio tu, i mi smo sad krenuli pločat. Nemojte gledati gdje će vam doći neka ploča, da će ovdje biti višak, manjak, ostatak. Ne. Ovaj profil će ostati tu, ovaj će ostati tu, ovaj će ostati tu, samo ćete zbog vrata, naravno ovaj profil morati ovdje odrezati. Znači on će se morati tu odrezati. I ovdje će se dodati jedan profil. Znači ovaj ostaje. Tu ide još jedan profil koji ide do stropa. Tu ide još jedan profil. I između ovoga i ovoga profila, zato što je ovaj tu odrezan, ovog više nema, tu se radi most. Znači tu se radi most. Most je napraviti jednostavno. Ako je obloga, ovdje imate CD profil i CD profil jednostavno se komad trice, ako su vrata 80, komad trice se izreže na recimo 90, 100, 80 ostaje u sredini. Znači most, jedan profil, drugi profil i to je širina 80 cm. Uzme se trica od recimo metar, znači ovo je trica. Ovdje se odreže da vam ostane unutra 80 i onda ovaj dio se samo zazareže, trica se preklopi i onda se tu stavi taj most i onda ovaj profil što tu on će ući u tricu, to je za oblogu sa tricom, sa CD-ima, a ukoliko je zid jednostavno UV profil će se na isti način prilagoditi to. Ukoliko treba to dodatno objasniti budem, jer morat ću spremiti jedan video, imao sam upit za kako se spaja, da, to ću odgovoriti, evo Tomislave, ako ti gledaš ovo, kako ako je sve u knaufu, lako je. Znači ti ćeš negdje, prvi zid će morati negdje krenuti koji će ići od zida do zida. Znači sakrivamo nekakvu staru kuću, zidove ili jednostavno kuća je, sakrivamo ciglu, nije bitno. Prvi zid će ići, ako je ovo znači ta prostorija. Prvi trica će ići na jedan zid, trica će ići na drugi zid i ovdje će ići knauf. Sljedeći sad, ovdje već imamo knauf, ali će ova trica ovdje opet morati ići na zid, na ciglu, pa će ići knauf, a ovo tu je najlakše i to ja najviše volim, jer staviti tricu na knauf je stvarno lako. Jedino što bi kao savjet naveo, ali kad ja nemam komad trice, ja ne mogu vjerovati da ja nemam tu komad trice, moj savjet je nek ovo bude trica, evo ja se ispričavam za nepripremljenost. Kad šarafate kroz metalni profil u knauf, moj savjet je da se šarafi postavljaju malo u koso, da oni koliko toliko, znači sidre taj profil na knauf, da ga sidre, jer kad šarafate kroz knauf šaraf u metal, on će njega uhvatiti, ali ovako neće, on će se vrtiti. Znači sidrit ga svakih, ne znam, 10 centimetara, jedan ovako i znači tricu samo za knauf. Ista stvar znači na toj oblozi, isto kao što je tu bio most za vrata, ista stvar je prozor. Tu vam dolazi prozor. Evo, na sredini ili tu, ili nije bitno. Evo, nek bude na sredini. Tu dolazi prozor, ista stvar. Ovaj profil se reže tu, ovaj profil se reže tu, prozor je ovo. Tu svejedno mora doći profil i ovdje će se raditi most. E sad, caka jedna, ukoliko su ovi profili dovoljno blizu, ja onda ove profile ne ubacujem uopće cijele, nego radim most sa ovoga na ovaj
Znači ovo mi bude most, ovaj ovdje što sam objasnio, ovo mi bude most i onda ovdje, pošto ću tu matricu koja je naopako okrenuta, ja tu svejedno stavim još profile zbog obrađivanja špaleta. To bi trebalo snimiti posebno jedan video za obradu špaleta. Eto, ne znam, nadam se da sam bio dovoljno jasan s ovim svojim malim blesovim rekvizitima. Sva pitanja spreman sam odgovoriti. Ovo je teorija, praksu ćemo odrađivati kad nam omoguće materijal koji je strašno poskupio. I eto, nadam se opet pozitivno nekom feedbacku, da sam nekom pomogao kod razmjeravanja. Znam da neke stvari 20 puta ponovim, ali eto, trudim se da budem nekako jasan, pristupačan, da čovjek može vratiti ovaj video, pogledati, pa opet progruntati. I eto, jedino ako radite sa pločama od 120 širine, onda morate se prilagoditi, onda ploča od 120 kad joj se skine 5 cm neće biti opet 120, nek će biti 115 i onda je 57,5 nije više 57,5 nego je 55, 62,5 je 60, tako da eto, ništa, hvala na gledanju, a ja ću probati sad ovaj video nekako spojiti, pa valjda to bude šljakalo. Ništa, pozdrav!